U sinoćnoj eksploziji u rafineriji Brod poginuo je 33-godišnji Ljubo Patković. Poslije ponoći spasioci su pronašli tijelo u susjednom postrojenju gdje je poginuli radio kao operater. Od 10 povrijeđenih, 6 radnika je zadržano na liječenju u bolnici Sveti Apostol u Doboju. Sve ovo opisuju kao veliku tragediju. Živjeli smo, pa kao to je. Ne znamo, to ništa ne. To ne znamo, to je stvarno. Ipak je onaj, to je, nije sekunde, će djeli sekunde. Žalosno. Nemamo naše kolege, tog i to je to. A sve je letjelo, prozor, vrata, padao je strop, stolce, sve. Stakla je bilo na sve strane. Radnici zadržani na liječenju van su životne opasnosti. Nema preloma, da nema unutrašnjih krvarenja, znači da se radi o lakšim povredama zbog eksplozije u zatvorenom prostoru gdje su krhotine, odnosno komadi stakla napravili površne povrede. Mislim da će danas ili sutra bi svi otpustiti kućama. Požar u rafineriji izbio je oko 21 sat i 30 minuta, a intervencijom vatrogasaca i ostalih radnika oko 23:30 uspješno je lokaliziran. Na nekim objektima su i prozori popucali, a od vatre se stvorio i gust dim. Treća smjena radnika rafinerije ušla da radi redovno na posao, osim tog pogona, znači duvalište, lično sam bio prisutan sa kašnjem od 1 sat i po vremena su počeli normalno, sve su u gradu odvija po standardan način. Bilo je malo straha, naravno rafinerije baš nisu rijetki slučajevi da se u rafinerijama dešavaju ovakve stvari. Nažalost, je bila sa zaista kobnim ishodom. Predsjednik RS-a Milorad Dodik danas je održao sastanak sa upravom rafinerije u Bosanskom Brodu gdje je dogovorena saradnja na istraživanju uzroka nesreće i saniranje štete. Ono što je posebno istaknuto da je prisebnošću drugih radnika spriječena veća ljudska tragedija. To govori o njihovoj samosvijesti, da će nisu se spaničali, nisu pobjegli, da su to učinili, vjerojatno opseg tragedije bio daleko veći. Pristup pogonima i snimanje rafinerije Bosanski Brod još nije dozvoljeno, a dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Doboj rukovodi uviđajem u pogonima rafinerije. Inače, iz Optima grupe danas je saopćeno da su mjerni pokazatelji kvaliteta zraka u granicama normale i da nema opasnosti po zdravlje stanovnika Bosanskog Broda i susjednih općina.